Dobrodošli na kanal Digitalne valute, dragi prijatelji, sve vas srdačno pozdravljamo. Evo idemo danas malo pogledati kakva je situacija. Bitcoin 2700, Ethereum 1600, BNB 300, XRP ispod 50 centa, Cardano 40 centa. Da vidimo malo u zadnjih 24 sata što je najviše raslo, Dogecoin pa očekivati da je doć Coin Raso, zato što znamo, ako ste vi ispratili, barem trebali bi pratiti vijesti, da je Elon Musk kupio Twitter i to je velika stvar za čitavu kripto zajednicu. Zato što Elon Musk <coughs> sad ima moć i može kada želi pumpati kriptovalute na način da dozvoljava na Twitteru različite oglase za kriptovalute, da gura kriptovalute i tako dalje. Jedna od kriptovaluta svakako koje on gura, a pretpostavlja se da je on vlasnik velikog broja te kriptovalute je upravo Doge. I kao što vidimo kad je zašla ta vijest da on kupuje Dogecoin je skočio 74%. Dakle jednostavno to su vam te velike manipulacije na tržištu. Zamislite ljude kojima je on rekao samo e znaš ja ću kupiti sad sigurno Twitter, sad će to mediji krenu prenositi, ljudi su uložili tipa ne znam milijarde dolara u Doge dođe skočio i zaradili su. Dakle, to je taj problem koji danas imamo i dalje prisutan, a to je da se radi FOMO da veliki mogu manipulirati. Ako e, sad Elon Musk krene po Twitteru lupa Dogecoin, e, ovo Dogecoin ono i ono što je najavio da će se moći plaćati u Dogecoinu na Twitteru različite usluge, Dogecoin će doslovce skočiti još 100, 200, 300%, ko zna koliko. Mislim, Dogecoin je sad već 13,8 milijardi. On je već sad jako velik. Međutim, uh, upravo zato su mnogi sad i krenuli ulagati u Doge, ja mislim da osobno neću ulagati u Doge, osobno ne volim takve coinove koji su meme uh, neću reći shitcoin, ali ne volim se tu igrati, ali znate šta je tu stvar, tu vam je stvar da vi sad možete kupiti coin, međutim možda se baš ti veliki stovare pa padne na 5 centa, tako da budite oprezni s tim, ali da, to je stvar. Ko ima informaciju, može zaraditi. Svi koji su to znali su kupili Doge, Doge otišao gore i to je to. E, što se tiče, da, da vidimo u zadnjih 7 dana e, kako smo imali situaciju. Dakle, najprofitabilniji je bio Dogecoin, zatim Clay, ne pojma šta je to. Mina protokol, Ethereum je skočio 24%, što je stvarno puno sad, zašto je skočio Ethereum? Ethereum je pretežito dosta skočio zato što ga sad mnogi kupuju jer ga stejkaju. Pošto je Ethereum prešao na proof of stake, imate, ne znam, mislim da 32 Ethereuma morate stejkati i onda dobivate nagrade. Tako da sad mnogi zato kupuju Ethereum. Međutim, tu je skako Ethereum Classic, ok, ovaj Ethereum proof of work dalje. Dakle, vidimo, dosta konova je skočilo nekakvih 15-20%. A zna, mislim, znate ako ste već duže u kriptovalutama da se radi o tome da kad Bitcoin krene, kad ovo krene, sve jednostavno krene. Jel? I ako je altcoin sezona, onda je malo drugačija priča. Što se tiče Polkadota, isto je izašla velika vijesta, to je da je Gavin Wood, dakle inače izvršni direktor Polkadota, izašao iz te pozicije, međutim, čovjek je i dalje ostao tamo, ništa se veliko nije promijenilo, samo se vratio, na način da je otišao na, po, na poziciju programera, stavio je drugog čovjeka da bude CEO. Zašto? Pa zato što CEO mora biti na svim sastancima, stalno potpisivati papire, ugovore i tako dalje i tu on i njegove kvalitete se u to ne uklapaju. Postoje ljudi koji su praktični za takav položaj on se više uklapa u dio programera. Jel nemamo zaboraviti da je Gavin Wood bio jedan od programera uh, uh, Ethereum-a. Dakle, uz Charles Hoskinska uz Vitalik Buterina Dakle, to su te tri imena, te tri velike glave koji su pro programirale. Tako da, neki su se sad prestrašili još što će biti sa tom Gavin Wood je otišao. Nije otišao, samo je prešao na drugu poziciju. Dakle, sad više ne rješava u vrhu samo papire, već je prešao u programiranje, što je dobro. Pokadot je po nama osobno jako dobra platforma i mislimo da je u idućem bullrunu ima velik potencijal da ode na 100 dolara, 150 mo možda čak, tako da... Svakako, pol polka doati je dobar. Od ostali koj na neki značajni skokovi, pa nisu to nikakvi značajni skokovi. Mislim vidite i sami 10%, to je to nije ništa posebno. Nemojmo zaboraviti da smo u bear marketu i da i da vrlo lako uh, ćemo pasti još niže dole, da ćemo vrlo lako pasti uh, ponovno na nekakvih 17.000 dolara s Bitcoinom. Dakle ono što Bitcoin može napraviti svakako, 4% smo narasli, po market capu se ukupljamo, On, ono što svakako Bitcoin može napraviti je da ode do nekakvih maksimalnih 25, nakon toga bi mogla biti likvidacija, pozicija, Bitcoin bi mogao pasti na puno niže cijene. Šta će biti? Vidjet ćemo. Ono što već stalno govorimo, malo gore, malo dole i to je to. Jedina opcija zdravo razumska u ovoj situaciji, kako mi vidimo, je stepenasta kupovina. I to je to. Nema tu sad puno filozofije, niko vam ne može reći sad, sad sigurno idemo gore, idemo dole. Jednostavno, vlada jedna velika neizvjesnost i to je normalno za ovu situaciju. Vidjet ćemo sad šta će biti u 11. i 12. mjesecu sa Fedom, šta će biti sa drugim bitnim m, re, regulatornim firmama i tvrtkama, kakve ćemo vijesti dobiti, vidjet ćemo, dolazi zima, mislim da još nismo imali onaj pravi, pravi bear market, tako da osobno mislim da možemo još jako dole past, neki ljudi tvrde da nema šanse da Bitcoin padne na 10k i tako dalje, osobno mislim da može ispod 10k, naravno podijeljeni smo, ima nas koji tvrdimo da možemo ispod 10k, ima onih koji tvrde da Bitcoin neće ispod 17 Najbolje je zato svakome da sam donosi odluke, da sam razmišlja svojom glavom što i kako, ali kažem, ako smo ovdje dugoročno u ovoj igri, ako kriptovalute promatramo kao asete koji su nove tehnologije prije svega, koji će se razvijati rast, onda nam je najsigurnije raditi stepenastu kupovinu kvalitetih projekata. Svakako da dobro je biti malo i odvažan i hrabar i proučavati neke nove kojnove, neke projekte koji su na market capu puno niže, kao što recimo imamo kojnove imamo koji su ispod 100. Tog mjesta, ispod 200. Tog mjesta. Dakle, takve coinove malo gledat i vidjet što tu ima zanimljivog i dobrog za mene kao investitora da kupim. Pazite, ovdje su, vidite, ovo je sad 100. mjesto, recimo Waves ili Compound. Sjetite se, Compound je bila ogromna firma, jedan i čisto, oni su svi bili prije ogromni. Ravencoin, e, to su sad sve male coini. možemo ići još dalje naravno, tako da razmišljamo da li da vam snimamo serijal sa coinovima ispod 100. -tog mjesta, možda čak i ispod 200. jel ima firmi, ima kojne, naravno da je rizik sa njima veći nego kad uložite ove velike kojne, ali je naravno i potencijalna dobit isto tako puno veća, jel ne, je puno manji market cap, recimo ARVI, gledajte ima samo 347 miliona market cap ima potencijala holo isto dobar projekt rose isto dobar projekt balancer kusama iotex šta je još dobro kadena kadena kadenu smo svi zaboravili ako se sjećate kad je bio bull market nastala je ta pompa oko kadena, kadena, potencijal ovo ono i zaista dobar je na sad šta će biti s kadenom vidjet ćemo, ali ko prati kadenu, ko prati firmu, ko sve je upućen sigurno ako vjeruje u kadenu da će u bulu napraviti rezultate mu je ovo sad super cijena za ulaz, dolar i 30 na oltam time je bila oko 29 dolara, tako da sad je zaista jako pala, isto dobar koin, gala, harmon isto nije loš, celzijus je po meni loš, Uh, šta još imamo tu dobro Flux, Flux je coin koji se sad po novom uh, Proof of Work pa ga lj, dosta kol, koriste za kopanje Amp, isto dobra priča Moonbeam, Swissborg. Borg nemamo zaboraviti Swissborg. Borg um, Horizon Zen, isto ok coin uh, Chia, Chia je ja mislim iskreno završena priča Audius, dobra firma Uma, isto dobra stvar Secret, isto su ok Immutable X, oni su super Um, šta još tu imamo zanimljivoga da vidimo Dao Maker isto dobra platforma za pre -sale. Coti isto ok Ocean Protocol uh, Solidan uh, Voyager pao jako ali možda se vrate Vulcan Forge isto nije loš Illuvium, ha malo još preskup tako da kažem ima coinova ispod 100 liste 200, -te, 300 te koji imaju potencijal rasta u bulu i ako želite da vam snimamo takve videe, slobodno napišite u komentare da, da želite da analiziramo te koine u kojem se ne trpa naravno puno novaca, ali imaju velik potencijal u idućem bull marketu. Evo, sad ćemo još pogledati ovu listu da, da vidimo što je još dobro. DeFi Chain isto nije loš projekt. A, šta još imamo ovdje zanimljivoga? Za Luxo, isto solidan. Ergo, Ergo isto zanimljiv koin koji se kopa, market cap samo 115 miliona, 230 je na capu, a, šta još imamo, MX token od mjenjačnice, isto solidan coin. Pazite, sad hrpu ovih imena, a, realno ni mi ni vi ne, ne, ne znamo šta je to, jednostavno a, čovjek bi trebao ima 10 zaposlenih da sad svaki ovaj coin, se uzme i rastavi na atome da saznamo zapravo s čim se ti kojnovi točno bave, odnosno što ti kojnovi točno rade. Tako da potrebno je ipak puno vremena ulagati istraživanja da bi mogli doći do kvalitetne valute. Kartez je isto dobar projekt. Ja vam sad, sad govorim za projekte za koje znam da su ok. Uh, Rich glupost. Uh, šta je još dobro? imali još Radium, Solidan, Joe, dobar, Joe je dosta dobar, to je jedna od ključnih minjašnica na Avalanšu, Coin98 nije loš, B-Swap minjašnica na Binance Smart Chainu, isto dobra, isto super prilika, i eto, to bi bilo to onako okvirno, ali eto, ako želite, Vazirix isto dobra od, od minjašnice kojni. Uh, Pirate Chain isto dobar, anonimni kojni. Uh, tako da ako želite da vam takve videe sa tim malim konjima, eto, pišite komentare pa ćemo snimiti. Eto ljubi, to bi vam bilo to za ovaj video, uh, vidimo se u nekom novom videu, u nekom drugom prilikom, budite dobri, pametni, pazite u šta ulažete, koliko ulažete, nemojte ulagati više od onog što ste spremni izgubiti, jer vidite kakva su vremena da jednostavno puca svašta, svašta se dešava, uh, razne firme te propadaju, tako da treba biti oprezan i, i, i pametan. Eto, toliko od nas, vidimo se u nekom novom videu, lijepi pozdrav.